Na području općine Zvornik, na više od 500 metara nadmorske visine, u naselju Pahljevići na brdu Kušlat, smjestila se ova ljepotica. Jedinstvena, a po nekima i najstarija džamija u Bosni i Hercegovini, kako su napisali nekada Ivo Andrić i poznati pustopisac Evlija Čelebija. Kulturno-vjerska manifestacija Dani Kušlata održava se već nekoliko godina u znak sjećanja na lijepa prijeratna vremena, ali i s ciljem okupljanja stanovnika sa ovog područja i šire. U okviru ovogodišnje manifestacije održana je i promocija nekoliko knjiga, Mevlud i Zikr, a dodijeljene su i vakufname zaslužnim pojedincima. U prošlosti su ljudi od nauke ovdje nalazili svoju inspiraciju za svoja djela, sufije za svoju meditaciju, pisci za svoje opise i tako dalje. I ova mi je džamija najdraža. Bila mi je draža od Kjabe dok nisam vidio Kjabu očima. Kad sam vidio Kjabu očima, onda mi je Kjaba slađa nego Kušla džamija. Džamiju na Kušlatu je svojevremeno posjećivala ulema Kaira, Carigrada i Medine, a prema predanjima u njoj su boravili i šejhovi, derviši i poznati pjesnici. Do džamije na Kušlatu jedino je moguće doći uskim planinskim putem pješice, što je bio i svojevrsni izazov učesnicima likovne kolonije. Za ovih prošlih godina imali smo umjetnika čak iz daleke Indije. Nadamo se da će u narednom vremenu kolonija biti mnogo ozbiljnija. Džamija na Kušlatu sagrađena između 1460. i 1480. godine. U posljednjem ratu 1993. godine u potpunosti je zapaljena i srušena. Međutim, prije 5 godina je obnovljena i ponovno sija punim sjajem. Za Dnevnik 2 federalne televizije sa Kušlata, Samir Najmarlija i Dino Durmić.